Hvaljen Isus i Marija. Unaprijed hvala svima na svakom lajku, komentaru, svima vama koji ovo podijele dalje. Od srca vam hvala, jer na taj način YouTube algoritam prepoznaje ovaj video i širi ga dalje. Stoga krenimo. Nažalost, ne vidimo da se puno mijenjaju ljudska srca, ali vidimo da se svijet mijenja oko nas, ratovi započeti, Rusija, Ukrajina, pa onda nevremena, potresi, sada tornadi koji su u Americi. Mnogi govore da će jedan tornado doći u Europu i da lagano već stiže, da će pogoditi Francusku, Englesku, gornji dio Europe. Stoga molimo se zaista za zaštitu. Nemojmo misliti, ma neće ovo nikad do nas, mi smo sigurni. Nikad ne znate. U Isusovim gospelnim porukama naznačeno je da će doći potresi, glad, ratovi. I to sve piše u Bibliji. Zaista živimo u posljednjim vremenima. I kao što sam rekao, kada pogledamo van, nažalost ne vidimo istinsku promjenu. Ne vidimo istinsku promjenu čak ni među kršćanima, ni među katolicima. Ne vidimo istinsku promjenu ni među ljudima za koje bi smatrali možda da bi oni prvi trebali nešto učiniti. Stoga evo, pozivamo na budnost, na molitvu. Zaista svijet se mijenja, vidimo to u prirodi, vidimo to u ratovima, vidimo to u politici, vidimo to unutar crkve, izvan crkve. Ali mnogo toga nažalost mijenja se nagore. Kada samo vidimo na internetu kakav se sadržaj promovira, kada vidimo na TV-u kakav sadržaj se promovira, gdje istinski tu ima poruke Padre Pija? Kako li bi svijet drugačije izgledao da na HRT-u, na Novoj TV, da se više promovira vjera, da se promoviraju pisma Svetog Padre Pija, da se prave filmovi o Svetoj Džemi Galgani, o svecima. Zašto sveci? Zato što su oni najveći fizički dokaz na zemlji da Bog stvarno postoji. Koliko je samo ljudi iskusilo smrt pa se vratilo u tijelo tijekom operacije, ispričali su mnoge stvari o nebu, o čistilištu, dokazali su čistilište. Mnogi nažalost ne vjeruju čistilištu jer misle da u Bibliji nije navedeno, no postoji čistilište, ali je pod drugačijim opisom. Stoga zaista moramo vjerovati Bogu, moliti se Duhu Svetom. Mnogi se još uvijek drže samo starog zavjeta, ne žele novi zavjet. A Isus je rekao, ako ne vjeruješ mojim riječima, ta vjeruj barem darovima Duha Svetoga. Vjeruj mojim dijelovima i plodovima Duha Svetoga. I upravo tu jesu plodovi u Međugorju, Fatimu, Lourdes, Guadalupe. Ali mnogi dalje ne vjeruju da Gospa dolazi, da daje poruke. Nažalost, žive obmanu da je Gospa nije tamo, nego da je demon tamo. Ali ako je to demon, to je najjadnija obmana sotonska u povijesti, jer se ljudi tamo obraćaju, spašavaju, daruju svoje srce Bogu, Isusu Kristu. Stoga ne može demon doći i vikat, obraćajte se, spašavajte se Isusu Kristu. Oprostite braću i sestri sve i živite ispravno, živite uz krunicu, uz molitvu, uz mise. To nema smisla. Kakva li je to kontradikcija? Stoga braćo i sestro, kada vidimo te plodove i te darove, mi moramo biti svjesni da je Bog zaista među nama. Nije Bog sa zadnjom stranicom Biblije otišao u mirovinu i sad čeka samo sudnji dan. Bog se ukazuje, toliko je ljudi koji su doživjeli prometne nesreće, kao što sam rekao, operacije, izvantjelesne iskustva, koji su pričali s Isusom i Gospom. Jedan svećenik ili karizmatik je predobro rekao, nije Gospa došla uzalud ovdje samo radi reda. Kada Gospa dolazi i dijeli poruke, to znači da je alarmantno, da je nešto hitno. To znači da i zaista živimo u posljednjim vremenima i da nas Gospa kao dobra majka želi odvesti sinu. Ali mnogi su zatvoreni, vidimo po svijetu vani, mnogi žive za sebe, čak i kršćani, i ne vide istinu svijeta da treba umirati sebi u smislu odricanja, u smislu prihvaćanja križa, patnje. Mnogi ne vide kada pate u životu od bolesti, od neimaštine, od financijskih problema, da je to zapravo blagoslov, da ih Bog zapravo drži blizu sebe. To je istina, kako znamo? Pa znamo po svecima. Josip Kupertinski u štali, a bio je sretan. Sveti Padre Pio sa ranama, sa borbama, čak i sa borbama između njega i Vatikana, koji ga nije priznavao jedno vrijeme, ili kažnjavao, ili mu branio mise. Vidimo, Padre Pio ostao vjeran Vatikanu. Ostao je vjeran papi, nije osuđivao, nije čak ni ogovarao biskupa koji ga je, možemo reći, u to doba maltretirao, da se tako izrazimo. Rekao, ni slučajno ga ne osuđujte, molite za njega. Evo, predivan primjer. A kako mi danas osuđujemo svećenike, napadamo papu, Vatikan, za svaku sitnu grešku. Osuđujemo ljude oko sebe, u kafićima, toliko ogovaranja, u društvima, kod prijatelja, prijateljica, rodbine. Pogledajte vaše razgovore, recite mi, zar nije 80% samo ogovaranje, tračanje, osuđivanje? Misle si, pa samo govorim istinu. Nema veze, govori o čovjeku pozitivno, moli se za njega, prikaži ga na misama. Tko danas ima uvedeno
molitvu unutar obitelji, skoro pa nitko. I onda se čudimo zašto svijet ide lagano prema paklu. Moramo zaista krenuti od sebe, ne osuđivati druge, nego krenuti od sebe, uz molitvu, uz vjeru, uz čitanje Biblije, uz molitvu Duhu Svetom za vodstvo. I onda nam nevremena neće ništa moći. I onda ćemo biti sigurni, jer ćemo imati unutarnji mir. Nije unutarnji mir kad smo mi bogati, zdravi, jaki i svi sretni. Unutarnji mir je kad unatoč nevoljama, bolesti i maštini mi imamo snage reći Bogu hvala. To je ona ista milost koju Zlatko Sudac propovijeda kada kaže da je velika milost živjeti u bolesti i maštini i reći Bogu hvala. Sam je rekao, vidio sam bogate, zdrave ljude, a izvana nikad ispraznije. A vidio sam u bolnici ljude koji su bolesni, slabi, na rubu smrti, ali nikad sretniji, zadovoljniji, nasmiješeni. Sada prepričavam kako on rekao, možda nije 100% isto, ali evo srž je ista, da me ne bi kasnije neko hvatao za riječ. Stoga, braće i sestre, budimo mi upravo oni koji će Bogu biti zahvalni kad imaju križ, nevolje, loš dan, kada im ništa ne ide za ruku, kada mnogi smatraju da ste možda vi, upravo vi, krivi za neke stvari. Vi im prvi oprostite, pružite ruku. Što god vas optužuju, bacaju kamenje jezikom, vi opraštajte, molite za njih. I onda ćete upravo vi biti ono svjetlo Duha Svetoga koje će pomoći ovom svijetu uz Isusa Krista da se napokon promijene ljudi. Jer će vidjeti po vašem načinu života, po vašim djelima, istinsko svjetlo Isusa Krista. Ovo su bili vijesti dana plus duhovni savjeti. Stoga kažem vam, nemoj vjerovati meni, vjeruj Bogu. Moli se Duhu Svetom za vodstvo, za istinu i za otkrivanje Božje tajne i Božjeg smisla za tvoj život. U linku, to jest u opisu imate link predanja molitve svog života Bogu. Od srca ga preporučamo, nije teško naći, samo čitajte opis. Božji Gospin blagoslov želim.